Danas sam hodala za sve žene koje trebaju našu podršku, ljubav i pomoć, za društvenu, zakonsku i svaku zaštitu nerođenog djeteta, zasebnog ljudskog bića koji u tijelu svoje majke raste, rita se, osjeća bol, smiješi se. Još dok smo bili nerođena djeca u trbuhu naše majke, mi smo se smijali baš kao što se i sad smijemo. Život! Danas sam hodala za nerođenu djecu i za njihove majke. Za tolike žene u Hrvatskoj koje u trenucima najveće životne krize nemaju potporu niti obitelji, niti društva. Istraživanja pokazuju da 75% žena koje su imale pobačaj kažu da su to učinile zbog ekonomskih razloga ili zbog pritiska okoline. Izlaskom na ulice našeg grada javno smo posvjedočili da mi želimo da Hrvatska bude država u kojoj su zaštićeni životi svih ljudi, gdje je za svoj život siguran svaki čovjek. Ne želimo da se pobačajem prekida život onog djeteta koje raste pod srcem svoje majke. Ne želimo da nam nude ubijanje naših staraca i starica eutanazijom.